Jednoga dana postavili smo si pitanje, koja je naša uloga u očuvanju okoliša? Možemo li mi, djeca, doprinijeti održivom razvoju? Razmišljanja su nas odvela do našeg školskog dvorišta i ekovrta. Razmišljali smo o ptičicama koje teško preživljavaju zimu. Bismo li nam možda mogli pomoći? Odlučili smo biti pokretači promjena. Pažljivo smo slušali predavanje doktora Đureka o važnosti ptica i pospješivanju njihovog hranidbenog lanca. I shvatili da su ptice potrebni stanovnici našeg ekovrta. Ubrzo nam je sinula ideja i imali smo plan. Naredni tjedan nas okupili su koristan otpad. Primjenite od kave, tetrapak od mlijeka, plastične boce. Boce tetrapak sa limek i zatim smo bojali, ukrašavali, lakirali, navodili na špagu i ugrađivali grančice kako bi ptičice imale kuda sletjeti. Naučili smo da ptice treba hraniti masnoćom, sjemenkama, voćem i grančastim plodovima. Zahvaljujući donaciji masnoće Eko udruge u osnutku Plavi trnac, ptičicama smo pripremili slasne okruglice. Masnoće smo narezali na kockice, dodali sjemenke i orahe, oblikovali kuglice i ih umotali u mrežice. A od djedova i baka donijeli žob i ječam pšenicu, kako bismo imali dovoljno zaliha hrane. Kućice smo postavili po drveću u školskom dvorištu i ekovrtu. U svaku smo stavili sjemenke i slasno maslo u kruvnicu. Cilj nam je potaknuti svu djecu i mlade u zamišljenju o važnosti očuvanja okoliša i vlastitim doprinosom održivom razvoju kroz volontiranje. Tako smo nekoliko kućica poklonili dječjem vrtiću i srednjoj školi u okolici. No, to nije sve, imamo još mnogo planova. Redovito ptičicama ostavljati hranu, kupljati ostatke voća, postaviti im bazen u školskom vrtu i pratiti ptice koje nam dolaze fotografirati ih i istraživati vrste. Mi smo osvijestili svoju ulogu i mogućnost djelovanja za očuvanje okoliša i održivu lokalnu zajednicu. Želimo Trkutavi ekovrt. Želiš li ti? Pokreni se, imaš moć. Volontiraj i mijenjaj svijet.